da li još netko za raspravu, gospodin Josip Tomić. Pa, evo, što se tiče izvršenja proračuna i ove revizije provedene, očito je da bi nepravilnosti bilo puno manje i da bi bilo puno manje sumnji u načine kako se proračunski novac troši kada bi recimo žiro račun grada bio dostupan na internetu, ko što mnogi gradovi i općine imaju i time šalju poruku da mi nemamo šta skrivati. I obično su takvi gradovi i općine koje na taj način prikazuju svoj proračun i uspješniji gospodarski u privlačenju investicija i u mnogo čemu drugome. A evo, ja pozdravljam ovaj sporazum sa Mostom što je danas potpisan, gdje je upravo to jedna od te tri ključne stavke sporazuma. Dakle, transparentnost proračuna će biti nešto što će smanjiti prostor za korupciju, pogodovanja i više će izložiti gradsku vlast kritici, a vlast koja ne želi ništa tajiti, nema ni razloga bilo šta skrivati. Ono što sam još htio reći u vezi te naplate parkiranja, naplate potraživanja, čujemo da tu ima i onih koji zaslužuju otpis, a i onih koji ne zaslužuju otpis. To je dakle isto bilo netransparentno i isto ostavlja sumnju da se određenim građanima ili tvrtkama na taj način pogodovalo, što nije dobro ni za proračun, a nije pošteno ni prema onima koji svoje obaveze uredno plaćaju. Pa evo, nekakav smjer u kojem ide moj prijedlog je da se oformi nekakva radna skupina za evidenciju i naplatu potraživanja. Gradske firme i gradske ustanove imaju mnogo zaposlenih pravnika, ekonomista, pa nekakva skupina da se između njih nađe i bez novog zapošljavanja od 5-6 ljudi koji bi se znači posvetili evidenciji dosadašnjih potraživanja i naplati tih potraživanja. Naravno prvo kroz usmene, pismene, opomene i da se onda uz ono povjerenstvo za socijalu vidi kome vrijedi otpisati, a kome, prema kome treba poduzeti mjere maj prisilne naplate ako nema drugog izlaza. Eto, samo toliko. Što se tiče ovog prvog dijela izlaganja Josipovoga, rekao sam, ja nemam problem sa transparentnošću i otvorenošću, ne samo financijsko poslovanje grada Đakova, naravno isto kažu treba uvezati gradske tvrtke, gradske ustanove, u pravu si, ako je sve otvoreno, vlast koja nema što skrivati, nema problema. Ovaj drugi dio oko naplate i oformljavanja posebne neke radne skupine od komisije, zapravo u opisu djelokrugu upravnog odjela za komunalne djelatnosti i prostorno uređenje, to je opis radnih obaveza radne jedne sad osobe koja tu radi, kroz upravni postupak, njoj je to u opisu radnog mjesta. To se podredno mora raditi. Pa kažem, bio je problem u tome što to je do sad radila samo jedna osoba, bila je na trudničkom, kad nje nema, to zapravo niko ne radi. Problem je sustav što niko nije insistirao na tom da se redovito prati. Da. Hvala lijepa. Još netko za raspravu? Ako nema, zaključujem raspravu i dajem zaključak o usvajanju izvješća o obavljenoj reviziji proračuna grada Đakova za 2016. godinu na glasovanje. Tko je za? Naglasan sa protiv, suzdržan nema. Utvrđujem da je izvješće prihvaćeno. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda, a to je prijedlog odluke o izmjeni odluke o raspoređivanju sredstava za redovito godišnje financiranje političkih stranaka zastupljenih u Gradskoj za 2017. godinu. Molim predlagatelja da se našom predloži na prijedlog. Evo, opet u materijalima ima,
biti stvar koja je na dnevnom redu nakon svakih lokalnih izbora, nakon se utvrdi sastav, novi sastav gradskih vijeća i raspored mandata po strankama. Ovaj dio što se odnosi o financiranju političkih stranaka za redovito političko djelovanje. U materijalima, znači, ima odluka, prvi dio odluke odnosi se na prva dva tromjesečja ove godine po kojem se raspoređivalo političkim strankama sredstva temeljem prethodnog saziva gradskog vijeća. Za drugo i treće tromjesečje ove godine će se raspoređivati temeljem novog sastava gradskog vijeća iznosi po pojedinom vijećniku sve ostalo kako je prijemljeno. Hvala. Otvaram raspravu, s obzirom da se radi o tehničkoj stvari, mislim da ne bi to posebno trebali raspravljati, ja ću raspravljati. Na početku prošlog saziva ove naknade su prepolovljene i vidite i sami da, i podržat ću ovu onda odluku, da one ostanu na tim iznosima i na tim nivoima. Sa prepolavljanjem tih naknada grad je uštedio, ovisno o tome da koliko je podzastupljeni spol zastupljen u gradskom vijeću, između 170 i 200 tisuća kuna u proteklom mandatu, i stoga podržat ću, kažem, još jednom ovu inicijativu da te naknade za rad političkih stranaka ostanu na tom nivou koje je na početku prošlog saziva prepolovljene. Hvala. Kao i u prethodnim točkama, odbor je za financije i gospodarstvo i za statutarno pravna pitanja na zajedničkoj sjednici proanalizirali su tekst ove odluke i prihvatili je jednoglasno. Dalje za raspravu, ako nema, stavljam prijedlog odluke o izmjeni odluke o raspoređivanju sredstava za redovito godišnje financiranje političkih stranaka zastupljenih u gradskom vijeću grada Đakova za 2017. godinu na glasovanje. Tko je za? Jednoglasno utvrđujem da je predmetna odluka donijeta jednoglasno. Prelazimo na osmu točku dnevnog reda, prijedlog odluke o utvrđivanju mjerila sudjelovanja roditelja korisnika usluga u cijeni programa dječjeg vrtića i jaslica dječjem vrtiću. Kako, molim predlagatelja da obrazloži prijedlog. Obzirom da je grad Đakovo osnivač ustanove Dječji vrtić Đakovo i da se ima ponašati sukladno Zakonu o predškolskom odgoju i obrazovanju, vlastan je donijeti, znači, odluku o utvrđivanju mjerila sudjelovanja roditelja, odnosno korisnika usluga u cijeni programa Dječji vrtić jaslice Đakovo. To je bitna priča gdje imamo utvrđenu ekonomsku cijenu koštanja programa vrtića, odnosno da bi to jaslički program, skraćeni program za puni program, onih 850 kuna, 1000 ili 1210 kuna. Do sada je funkcionirao na način da 50% pune cijene plaćaju roditelji, odnosno korisnici programa, a 50% plaća grad Đakovo. To je što se tiče drugog djeteta. Naravno, ima roditelja koji imaju više djece koristi polaznika u vrtiće. Do sada je bila situacija da za prvo dijete se plaća puni iznos, znači on je 50%. Za drugo dijete bio je popust, znači od 10%, za treće i svako iduće dijete bio, trenutno važno, bio je popust od 20%. Obzirom da grad Đakovo nije bio usklađen sa županijskom odlukom o utvrđivanju mjerila sudjelovanja roditelja u cijeni, gdje minimalno mora dati, ja ću tako izraziti, pogodnosti, odnosno popust roditeljima koliko je odredila županija, a može dati više. Tu smo isto, može se reći, možda bili u nekakvom prekršaju. Ovime se zapravo usklađujemo sa zakonom i sa županijskom odlukom, te u buduće će, znači, roditelji za prvo dijete plaćati
osnovnu cijenu, znači 50%, za drugo dijete bit će znači popust od 20%, a treće i svako za treće i svako iduće dijete će u potpunosti grad plaćati onu ekonomsku cijenu, znači roditelji neće plaćati. Dodatak je još što se tiče samohranih roditelja, oni imaju odmah na prvo dijete popust od 20%, te korisnici zajamčene minimalne socijalne naknade su oslobođeni od plaćanja naknade u sudjelovanju cijeli integrađa ako nosi u cijelosti trošak dječjih vrtića. Još jedna stvar je tu bitna za napomenuti, obzirom da korisnici dječjih vrtića Đakovo nisu samo sa područja grada Đakova, nego imamo djece koje dolaze sa područja općina ovdje sa Đakovštine. Isto ne znam kako je to moguće da je bilo, ali tek je prije par mjeseci uočeno od strane dječjih vrtića ili upravnog odjela za društvene djelatnosti u gradu Đakovu, da zapravo iz proračuna grada Đakova se plaća i sufinanciranje cijene vrtića djece koje nisu sa područja grada Đakova. Prema zakonu i prema odlukama i pravilniku koji je dječji vrtić izmijenio i donio, znači za djecu koja dolaze sa područja općina, uzmimo sad recimo Drenje, pola cijene naravno plaćaju roditelji, a onu drugu polovicu ne bi u buduće trebao plaćati grad Đakov, nego njihova općina. Do sada prema izračunima što smo komunicirali sa ravnateljicom i sa pravnicom iz dječjih vrtića i sa njihovim računovodstvom, grad Đakov otprilike 110.000 kuna godišnje izdvajao za sufinanciranje vrtića djece koje nisu sa područja grada Đakova. Znači, oni su svi obavješteni, kontaktirane su općine, grad Đakova neće plaćati sufinanciranje djece koje nisu sa područja grada Đakova, nego je to obveza njihovih jedinica lokalne samouprave. Sa većinom općina su već postigli sporazumi, neki su prihvatili u 50% iznosu kao grad Đakovo, neki su u nešto manjim iznosima, apsolutno, ne znam, pojedin općin su rekli, plaćat ćemo 250 kuna, po djete 300, uglavnom onu razliku do ekonomske cijene snosit će roditelji. Imamo primjer, mislim, općine Vrpolje, gdje su oni rekli da ne žele sudjelovati uopće u cijeni, jer oni imaju vrtić na području općine, ako se roditelji te djece odluči ipak voditi djecu u Đakovo, plaćat će 1200 kuna vrtić punu cijenu. Sa svim općinama, jel tako je dogovoreno, ne mislim, dogovorano je, znači u buduće možemo računati da će iz gradskog proračuna nekih 100-110 kuna manje odlaziti vrtiću na ime djece koja nisu sa područja grada Đakova pohađaju naš vrtić. Mislim da se radi još sve ukupno od nekih 16 korisnika djece vrtića, od skoro 300. Ono, nije puno, ali ipak broj nekakav. Ukupno, ako sad pogledamo ovu odluku što ćemo i donijeti, osim toga što kažem grad Đakova buduće neće plaćati za djecu koje nisu, ne mogu sad reći, nisu naša, ali nisu sa područja grada Đakova, nego su obveze njihove jedinice lokalne samouprave, tu bi trebali nekakve proračunske uštede, odnosno više se stavio u stavu vrtića za njihove potrebe, a nekakve su i izračuni bili temeljem sadašnjeg baze, tako se izrazim, ako primijenimo nove mjerile cenike, znači će se roditelji će manje u buduće, određeni roditelji će manje u buduće plaćati, oni koji imaju više djece u vrtićima i oni koji su samohrani, roditelji, mislim da smo došli do nekih 40.000 kuna godišnje, da će roditelji uplaćivati u sustav vrtića, što će naravno grad koštati, odnosno to neko mora platiti naravno grad Đakova. Samo kratko jedno pitanje, postotke, to će roditelj zanimati. Ovih 20% na 100%, znači dobiju pola cijene potrošnje, računa postotak ili se zbrajaju postotci. Ipak je 50 i 20, 70, oni 300 kuna plaćaju. Ako plate od 800 kuna, pola je 400 kuna, znači 300 kuna je razlika. Rasprave, opet konstatacija da se odbori za financije i gospodarstvo i statutarno tarno pitanje na zajedničkoj sjednici prihvatili jednoglasno ovakav prijedlog. Otvaram raspravu, gospodin Ivan Prospina. Pozdravljam ovu odluku o smanjenju troškova roditelja vrtića. I osvrnio bi se na članak 9. Kaže, udjel roditelja u cijeni roditeljskih programa dječje vrtića Đakovo smanjuje se samohranim roditeljima za 20% cijene, roditeljima s više djece vrtiću za drugo dijete 20% cijene i za treće besplatno, tako da. Šta me zanima? Zanima me koliko je to, koliko je, s obzirom da su sva djeca već krenila u vrtiće, da li imate podatak koliko je samohranih roditelja,
koliko je roditelja sa jednim djetetom, dvoje djete sa troje djete. I da li ima samo roditelja sa troje djete? Zahvaljujem se. Ako nema da ja ga nemam sad ovdje, ali rekao sam da smo na sastanku zajedno sa predstavnicima vrtića, oni znaju koliko ima roditelja sa više djece i da jeste da smo tu računali. Ja sad ne znam točno o kojem broju riječ, možda zna ravnateljica, ali kad smo računali to koliko će to zapravo grad koštati više, da iz vrtića znaju otprilike o kojem broju roditelja riječ. Ja sam ne sjećam se točno. Nemamo, ni nisam ni sada da te podatke možemo pisano sve osvijetiti. Uglavnom znamo da nema samog roditelja sa više, sa dvoje djece više. To je pomožno pisano. Znači, ravnateljica je pisano mogli podostaviti odgovor na pitanje. Gospođa Ljiljana, to je što je to. Hrvatska narodna stranka pozdravlja ovu odluku i ova nova mjerila koja su doneta i naravno podržat ćemo ovakvu odluku kao i sve buduće ovakve dobre odluke koje se nađu na sjednicama gradskog vijeća. I drago nam je što je došlo do smanjenja i usklađenja u konačnici sa županijom ovoga vezano za cijenu. I nadamo se da s obzirom da imamo onako veliki entuzijazam da ćemo imati proračunskih mogućnosti, nadam se da ćemo imati proračunskih mogućnosti da ovoga možda dođe do još ovoga ili smanjenja cijene ili u konačnici do investicija u vrtiće da bi se došlo do još nekakvih poboljšanja programa ovoga koje bi išli prema tome. U svakom slučaju pozdravljam ovakvu odluku. Nakon što donesemo ovu odluku o utvrđivanju mjerila, nakon toga pred nama, odnosno to donosi gradonačelnik i gradsko vijeće, odluku o visini realne ekonomske cijene, obzirom da se ona nije mijenjala već, kad se zajedno? 11 godina. Već 11 godina se nije mijenjala, a znamo da su općenito razine cijene su otišle gore, znači ne možemo govoriti o tome da je realna ekonomska cijena vrtića, ne znam, 850 kuna za onaj poludnevni program ili 1000 ili 1210 za jaslički. Nama slijedi odluka o realnoj ekonomskoj cijeni. Naravno ćemo se voditi time da to ne bude značilo buduće povećanje opterećenja za roditelje. Moj nekakav stav je da kad vidim naša sve grad troši novce, da mora iznaći novac za dječji vrtić za povećanje standarda. Ali evo, nisam rekao, ali ću reći sada, kad bude u planiranju proračuna za iduću godinu, predvidit će se povećana sredstva za dječji vrtić, obzirom da se planira zapošljavanje i stručnih kadrova, to mislim na pedagoga, psihologa i višu medicinsku sestru, što po pedagoškim standardima svaki vrtić treba imati, a naš ga nema već godinama, ne znam iz kojeg razloga to nije bilo, ne znam, vjerojatno nije bilo možda političke volje da se, naravno to nešto više košta, to su isto računali otprilike nekih 250-300 tisuća kuna godišnje, više što će grad morati izdvojiti za vrtić, ali mislim da grad mora iznaći sredstva za takve stvari. To je biti povećanje standarda za djecu u vrtićima. Naravno, to je naša politička odluka, hoćemo li mi dati više novaca na, ne znam, nogostupe i neke ceste ili ćemo uložiti dječji vrtić. Moj stav da ne bih rekao ili biti toga da više se stavo izvojimo za vrtić, da imamo stručne službe pokrivene. Da, i osim toga, da odmah kažem, dječji vrtić se bio prvo ljeto prijavio na onaj projekt energetske obnove grade dječjeg vrtića na Vili, gdje treba raditi se znači obnova krovišta, fasade i stolarije. Odluka je donešena, no ugovor još nije, tako, još nije potpisan ugovor, čeka se poziv iz fonda na potpisivanje ugovora. Tada, ako me sad pitate kada će to ići, ne znam kada će ići. Ne znam, da ugovor još nije potpisan. Ali odluka je donešena u sufinanciranju. Jedna smjesta, ako vam je problem, imate ono u planu ono zapošljavanje, evo ja predlažem da se zaposli jedan kineziolog. Evo, gospodin Trelić, znaš samo ono što znači raditi kao kineziolog, odnosno stručna osoba, što znači za te kikiće malo 3-4 godine, što znači imati jedan sat tjelesno, dnevno, tjedno, tako da evo,
vam dajem prijedlog na razmišljanje, samo ovako svijesta. Ili sad je, da, a se vratim. Ne mislim sad osmišljati poslu vrtića, to je nešto drugo. Jednostavno kao nekakav program, kao program ovoga da se stavi dva sata tjedno, recimo, za svaku grupu, da stručna osoba, kinezijolog radi s tom djecom, to je... Da, ne da, da tetim da je loptu, pa... Ne, to ne. Da, razumijem o čem se radi i razumijem i potrebu. Ili će se ići kroz takav nekakav model, ili možda kroz onaj model nekakve univerzalne športske škole što smo bili i o tome promišljali. Ne znam, još točno nismo to razradili na pravi način, ali razmišlja se u tom smjeru. Evo, ja se ispričavam što sam ovom smjeru u nekom ne, dobro, da sam imala tu priču, ali evo, imala sam to koji sreću. Hvala lijepo. Gospodin Goran. Hvala predsjedniče. Pa evo, vidimo u izvršenju proračuna grada Đakova za 2017. godinu da je predviđeno 295.000 kuna za povećanje standarda dječjeg vrtića, još 175.000 kuna je ostalo neiskorišteno, pa bi bilo dobro da ti stotinjak tisuća kuna koliko će se godišnje uštediti, dakle u ovom mandatu 400.000 kuna, da se u cijelosti to uloži u povećanje standarda dječjeg vrtića. Ono na što bi još apelirao kod dječjeg vrtića, mislim da s obzirom i na postojeće domaće obiteljska poljoprivredna gospodarstva koja proizvode hranu, da se prilikom vođenja nabavke prehrambenih proizvoda za djecu, bilo da je riječ o krumpiru, luku, rajčici ili bilo kojim drugim sastojcima, da se vodi o tome računa i da se pokuša koliko god je to moguće nabaviti domaća naša hrana, ne da se hrana kupuje u stranim trgovačkim lancima. Treća stvar koja me zanima, a to je uz povećanje ove subvencije, ako se poveća subvencija, ali se istovremeno poveća i osnovica cijene, znači li to da će roditeljima se neće sniziti cijena, nego da će cijena ostati ista, ako sam dobro to shvatio, znači da za krajnje one korisnike, za roditelje, da će cijena ovom odlukom ostati ista, a da će samo vrtić imati više prihoda, jel da, za određene pedagoške standarde. I kada to zbrojite sa ovom prethodnom odlukom, gdje ste samo na političkim strankama godišnje uštedili 172.000 u 4 godine 688.000 i sa ovim racionalizacijom, što apsolutno podržavam sa ovim okolnim načinom, jer tamo ti ljudi plaćaju porez i prirez, onda dolazite do stavke da je tom racionalnim, pametnim i odgovornim načinom poslovanja, da ćete u 4 godine uštediti 1.200.000 kuna i apeliram da se u cijelosti taj novac utroši u povećanje standarda dječjeg vrtića. Hvala. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Onaj dio u proračunu gdje stoji da se za dječji vrtić izdvaja za povećanje standarda, zapravo taj novac je išao za razliku do one realne cijene. Jer zapravo realna cijena vrtića nije 890, 1000 i 1210, ona je realna netni 1300, skoro 1400 kuna. Znači kad se zbroje svi troškovi vrtića pa podijelim po glavi djeteta, dobije se neki 1400 kuna. To je samo proračunskim tehnikama tako riješeno da se ne ide, da se formalno donese odluka da je cijena koštanja vrtića da se poveća, nego se s druge strane nadomirilo. Naravno, još sam rekao sam da imat će znači, vrtić buduće više troškove nakon uvođenja stručnih kadrova. To planiramo naravno sve da ide na trošak grada Đakova, ne da se povećava cijena roditeljima. Cijena roditeljima i sada. Ako, znači, ako će se i povećavati cijena, realna cijena koštanja, onda ćemo morati mijenjati omjeren način da roditeljima ostaje opterećenje manje više isto. Znači nije namjera svaliti na roditelje, nego na proračun grada Đakova. Hvala lijepa za raspravu. Ako nema, zaključujem raspravu i stavljam prijedlog odluke o izmjeni odluke o raspoređivanju sredstava za reviziju. Prijedlog odluke o utvrđivanju mjerila sudjelovanja roditelja korisnika usluga u cijeni programa dječjeg vrtića i jaslica dječjem vrtiću. Zato je za ovakvu odluku. Jednoglasno. Utvrđujem da je predmetna odluka prihvaćena jednoglasno.
Prelazimo na 9. točku dnevnog reda, izmjene i dopune pravilnika o organizaciji i načinu naplate parkiranja na javnom parkiralištu. U suradnji naravno sa Univerzalom koji upravlja parkinzima i cijelim tim poslovima oko organizacije i naplate, pred vama je znači prijedlog izmjena i dopuna pravilnika o načinu naplate parkinga na javnim parkiralištima. Djelomično se pravilnik mijenja na način da se usklađuje sa realnim stanjem, obzirom da u pravilniku nam stoji i ono parkiralište na što se na drugu koje realno ne postoji, u izmjeni dopuni pravilnika više nema tog parkirališta na što se na trgu. Izmjena je na način da u ulici Kralja Tomislava s desne strane ovaj tu potez od kućnih brojeva, ja ću reći od Mute do Saluna, ova tu desno parking mjesta će se znači ukiniti za parkiranje, znači neće uopće više biti moguće parkirati tu desne strane do skretanja tamo za projekt gradnje, odnosno do dvorište Mikene, obzirom da je da vidimo iz iskustva da zapravo tu su predviđena bočna parkirna mjesta, ljudi već onako iz navike uvijek staju u koso pa i puno vire, teško se zapravo i dva auta mimo iđu i neka je procena zapravo da ta parkirna mjesta je bilo bolje da ih totalno ukinemo, da bude bolja protočnost prometa na tom dijelu. I promjena se još odnosi na novo izgrađeno dvorište okolne zgrade u ulici Augusta Cesarca. Tamo znači pravi se parking ispred zgrade sa strane i iza, znači oko zgrade će biti sav parking, obzirom da je ulica Augusta Cesarca u drugoj zoni, naplate parkinga i samo taj parking oko te zgrade, novi parking će nam isto biti u drugoj zoni. Tu nam se jedno postavilo pitanje onih parking mjesta u prvom dijelu ulice Matije Gupca, znači od onoga ulaza u Župni dvor pa do Cesarče ulice s desne strane nekih 6-7 parkingnih mjesta, ne znam koliko ih je, oni su prema važnim pravilniku u prvoj zoni. Oni zajedno sa Štrosmjernim trgom bili. No kako kad je Štrosmjernim trg išao rekonstrukciju, maknuti je automat za naplatu parkinga. Oni su i dan danas formalno u prvoj zoni, ali vi tamo nemate uopće aparat za prvu zonu. I onda smo rekli da ne bi sastavljali, znači uzimali novi aparat, montirali ga zbog tih nekoliko parkinih mjesta, tako da smo i njih isto prebacili u drugu zonu. To je zapravo ono na što se odnosi izmjena ovog pravilnika. Bilo je sad nekakvih ideja za malo radikalnijim zahvatima u pravilnik, ne znam na način da se možda na ovom parkiralištu tu iza male crkve da se snizi cijena pa da se usmjeri većina parkinga tu, pa možda da se ostavi tu kada to mislava nulta zona pa da se to raščisti, pa da se Cesarče, a možda prebaci prug. Ali to smo rekli da ćemo još dati direktoru tvrtke Univerzal d.o.o. da još malo izanalizira točno sustav naplate parkinga. Da, bilo je prijedloga da se možda opet skrati vrijeme naplate parkiranja, nekad je ono bilo do 15 do 14 sati, ne sjećam se. Znači nije ono do navečer se naplaćivao parking. Bilo su neke ideje, ali smo rekli ajde, nećemo sad na brzaka ići u tako neke radikalnije izmjene. Znači napravili smo samo usklađenje sa realnim stanjem tamo oko Štrosmajerovog trga i Cesarčevom i ukinili smo ova tu parking mjesta desno u Kralja Tomislava. Tu će nam u budući biti parking za bicikle i motocikle. Ovih nekoliko tu betonskih rama u koje se parkiraju bicikli prebacit ćemo dolje gdje su gdje bila parkiranje za automobile, ako treba i još ih staviti, tako da nam se ne parkiraju ni bicikle, motocikle, tako tu oko korza, krem tu banke i tako. Kažem, u budući ćemo naravno u suradnji s Univerzalom razmotriti neke radikalnije zahvate u sam pravilnik o parkiranju. Trenutno nismo mogli ovako na brzaka, jer direktor nije se imao dovoljno vremena time pozabaviti u zadnjih 10 dana, pa smo rekli da ćemo to ostati za neku od idućih sjednica Gradskog vijeća, ako bismo išli u nekakve zadnje. Hvala lijepa. Otvaranja rasprave, konstatacija opet da se odbori za financije i gospodarstvo i statutarno pravo pitanje preučili ovaj predmet i prihvatili ga jednu gostu. Otvaram raspravu, gospođa. Evo konkretno oko ovih parkirališta gradonačelnik mi je baš ovoga uhvatio misao, ukrao malo misao. Jer gledam, Hrvatska narodna stranka pozdravlja rasterećenje u ulici Kralja Tomislava
sa ovim što će se rasteretiti za bicikle i ovo. Međutim, mi predlažemo da ipak sada u ovom rasterećenju se rastereti cijela ulica, duž cijele ulice Kralja Tomislava, jer to je ulica na kojoj se naslanjaju tri škole. Kako će biti u budućnosti, da li će tu biti protoka saobraćaja, kako će biti, ali sad bi bilo dobro da se proširi pješačka staza, da se cesta, da li će se otvoriti ili neće, u to neće ulaziti, to će odariti neke drugim se ovoga rješavati, ali da se nema parkirališta ni sa lijeve ni sa desne strane. Jer mi znamo da imamo parkiralište ovdje na onoj zoni, mislim to parkiralište mjesto gradnje, predgradnje, da ima tamo parkiralište, da to mi dorezalo ovoga uzeo. I da imamo parkiralište iza takvog podruma, jel? Tako da u biti ne bi građani ništa osjetili posebno, ali bi puno pridonijelo protoku, pogotovo to što je puno malih pješaka i što bi se rasteretio grad po pitanju automobila. Tu nestane puno automobila, ali zaista nije dobro da ostane parkiralište. Naš prijedlog u HNS-u je da se ukinu kompletno parkiralište u ulici. Ali ako možeš da to odnesemo da nas ja ne bih raz. Rekao sam da između ostalog razmišljali smo i o tome, onaj drugi je tamo od možda projekt radnje pa do tamo koja se vrani do škola, što s time možda i to staviti u bočna parkiranja ili totalno ukinuti, ali kažem sve te neke malo veće zahvate smo ostavili si još jedan malo promisli što bi bilo najpametnije. A ovo nekako mi se činilo da gori i najlakše rješivo ova tu prvom dijelu ulice s desne strane parking mjesta. Što će biti sa ulicom, otvaranje, neotvaranje prometa, politički stav nas, mene i prije bio da ne bi bilo dobro da postoji promet u kraju škola, naravno neko rješenje treba naći. Bilo je ideja da se tamo, znači kad je ulicu grada Tomislava, pa prije onih želina cvjetnjaka, da se napravio polukružno kretanje, kao što je u Osijeku, možda u Panjsku ulici, ne bi se možda ubrzalo, iziskuje naravno i elaborat i projekt dozvola policije, pitanje ima rješenje dovoljno, pa je bilo ideja možda da se, kad idete sa promet grada Tomislava, pa da ne možete od prve gradnje ravno, da možete kroz njihovo dvorište, kao oni kružni tok, možda raznih ima ideja, ali nisam htio namjer da sad nešto pojedine na brzaka donosimo, bolje još koji mjesec razmisliti, pa onda donijeti kod to. Da ne moram opet na neku dišnjenica vijeća ispravljati, ne znam, nešto što smo se istračili. Hvala, gospodin Danko. Što kažu, trebamo više cvijeća, manje smeća i manje betona, treba. Kako nam mladi sve više odlaze, nemamo sve trgovine koje rade sa tu nultoj zoni, treba njima omogućiti, pa treba razmisliti stvarno. Ovaj sad projekt je ok da se ovo uskladi, ali da se stvarno napravi na radna skupina koja će to univerzalu proučiti sve kompletno, koliko, šta, gdje, kako, zašto. I možda ovo naš predlog isto bio ono da se što više ukine ta naplata parkinga. Treba isto vidjeti kao prijašnje pitanje koliko uopće to novaca u prihodu je univerzalu i to. Može, i to ćemo ih pisati, možete sad možete sve jedno kako god vi želite. To da bude nulta zona i samo jedna prva zona u gradu Đakovu, to je po našem mišljenju sasvim dovoljno. A ono što treba isto, imamo teh velikih cijelih, iza male crkve parkirališta, to je taj, nije mi se ugradnje, nego projekt gradnja, tako da treba stvarno vidjeti što je s tim parkingom. A recimo te nulte zone možda smanjiti, pogotovo pitanje kod nas u mjestima odbor braće Ribar, Starčević, to je ovaj problem s svima što ljudi ono malo ne smiju parkirati na svojim kućama. I pitanje koliko su te karte godišnje, treba im smanjiti cijenu, kad im dođe neko goste, oni moraju svoje auto parkirati na parkiralište, a praktički mi gosti ne smiju parkirati ispred kuća gdje je zabranjeno parkiranje nakon na ulazu polno. Tako da treba ići prema tome da se ljudima omogući u toj nultoj zoni, jednostavno normalno stanovanje kao mi imamo u drugim zonama gradskih. Tako da tu treba isto pogledati što se može učiniti. A onda evo kažem, to je jedna radna skupina da ti dobro napravi pa da imamo. Znamo da mi nemamo ni gradski prijevoz, pa je uopće i ta odluka nije utemeljena. Obično gradovi koji imaju javni prijevoz imaju naplatu parkinga, tako da što više građanima i našim poduzetnicima da oslobodimo im da jednostavno da mogu normalno živjeti i privređivati. Hvala. Odgovor ne. Branko Kolak, izvolite. Možda samo da se više ne vežemo na ovu točku dnevnog reda, znači uprava
Univerzala je dobila zadatak u idući dva mjeseca snimi kompletnu situaciju kada je u pitanju parking, znači naplata po zonama, prije podne, poslije podne, broj zaposlenih, financijska situacija, sve to, i izaći se sa jednim konstruktivnim predlogom, ja vjerujem do kraja godine, i onda ćemo na tu temu moći ovaj razgovarati. Tako da se na ovu točku više ne dovezujemo za ovo posebno područje, za ovo sve. Znači da se kompletno snimi, nabavi jedno dubinsko snimanje, što to je, kada će ovaj se izaći predlog, gdje će se ovaj konkretni predlog. Evo, ja ću podržati prijedlog gospodina Kolaka, znači sada ova interventna mjera, budući da je parkiralište u Cesarčevo će očito do sljedeće sjednice vijeća biti izgrađeno ili pušteno u funkciju i da treba ovu odluku donijeti, no međutim još nekoliko natuknica prilikom vođenja donošenja sljedećih izmjena i dopuna pravilnika, a to je da se razmisli o uvođenju poludnevne i tjedne parkirališta karte. Također da se skrate u tim pojedinim područjima gdje su se pokazale nulte zone, da se eventualno vrijeme tolerancije za dnevnu parkirnu kartu da se produži sa sadašnjih 5 minuta pa da to bude 7 ili 10 ili 15 minuta, neka analiza pokaže. I još nešto, a to je da evo, prilikom planiranja sljedećeg proračuna da se razmisli o tome, o realizaciji već gotovih projekata, a to je novog zelenog parkirališta preko puta sadašnjeg velikog parkinga i uređenja parkirališta tamo kod Zagrebačke banke, za što isto već postoji projekt. Na taj način bi, pogotovo na ovom velikom parkiralištu, kad je klizalište, kad su božićni dani, odnosno kad je postavljen veliki šator, bi se rasteretilo to područje grada, a s druge strane to može biti ta zelena zona, eventualno možda i proširiti zonu prvog sata besplatnog parkinga, kako je to i kod tržnice. Hvala. Hvala lijepo. Nema više prijavljenih, zaključujem raspravu dobro i dajem na glasovanje prijedlog izmjena i dopuna pravilnika organizacije i načina naplate parkiranja na javnim parkiralištima. Tko je za ovakav prijedlog? Zaključujem da je prijedlog prihvaćen jednoglasno. Prelazimo na 10. točku dnevnog reda, to je prijedlog provedbenog plana unapređenja zaštite od požara za područje grada Đakova za 2017. godinu. Molim vas, ja ću obrazložiti prijedlog. Temeljem zakona o zaštiti od požara, jedinice lokalne samouprave obavezno su donositi ovakve provedbene planove. On se do prethodnim sazivom gradskog vijeća svake godine otprilike isti plan ide na usvajanje. Obzirom da nije bilo nekakvih izmjena u pitanju subjekata koji su na općenito u sustavu zaštite od požara što se tiče ohrane dobrovoljnih vatrogasnih društava, udruga, ljudstva, manje više sve isto kao i prethodnih godina. Jedna je mala razlika što se ove godine, koliko sam uspio pohvatati, donosi malo kasnije. Ok, bili su izbori, dok se izvješće konstituirala jedna druga sjednica, ali kasnije je i donošenje plana zaštite od požara na razini vlade, tako da se iz tog razloga isto malo pomaklo. Nigdje se ne kasni, ne probijaju se zakonski rokovi. Koliko sam upoznat, provedbeni plan manje više isti je kao i prethodnih godina. Hvala lijepa. Odbori za financije i gospodarstvo, statutarno pravno pitanje su proučili ovaj predmet i jednoglasno prihvatili dani tekst. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, stavljam prijedlog glasovanja. Tko je za ovakav prijedlog provedbenog plana unapređenja zaštite od požara za područje grada Đakova za 2017. Dozvolite mi da pročitam. Cijelosti 17. Jednoglasno utvrđujem da je dani prijedlog usvojen. Prelazimo na 11. točku dnevnog reda, prijedlog zaključka o pokretanju postupka za izbor članova i zamjenika članova savjeta mladih grada Đakova. Predlagatelj za predloženje.
obzirom da je istekao mandat Savjetu Mariju koji je izabran prije četiri godine. Ne mogu reći kao što je bilo i prije, ovoga puta će po novom zakonu se birati članovi Savjeta mladi. Prvi korak je znači da vijeće donese zaključak o pokretanju postupka za izbor članova i zamjenika članova. Treba predložiti gospodinu Klepu, to ide preko njega, preko ureda načelnika, a ima nekakvih izmjena u odnosu na kako je to išlo do sada, pa mi da možemo odgovoriti. Ja vas sve skupa pozdravljam. U odnosu na dosadašnji način izbora članova i članova Savjeta mladih grada Đakova, zakonom je sad utvrđeno da oni imaju i svoje zamjenike. Znači, prema odluci gradskog vijeća, Savjet mladih grada Đakova ima 9 članova. Ovo je sad samo danas prvi korak gdje gradsko vijeće pokreće postupak za izbor članova i zamjenika, nakon toga odbor za izbor i imenovanja raspisuje javni poziv. Sve udruge, političke stranke, udruženja, pravne osobe mogu podnositi prijedloge kandidata. Nakon toga će odbor sastaviti listu kandidata koji ispunjavaju uvjete i dostavit će gradskom vijeću, gdje će gradsko vijeće tajnim glasovanjem izabrati članove i zamjenike članova. Znači, to je ukratko procedura. Do sad je to prije bilo raspisan javni poziv, vijeće je samo između predloženog birala. Nije bilo tajno glasovanje, bilo javno. To je razlika sad što imaju zamjenike. Evo, ako bude nekih pitanja dodatno, možemo dati pojašnjenje. Mi ćemo za odbor u narednih nekoliko dana pripremiti sam materijal i odbor će imati spisati jedan pozivu. Hvala pročelu, ureda gradonačelnika. Odbori za statutarno pravna pitanja, financije i gospodarstva su održali sjednicu ovog predmetu i prihvatili i predložili. Otvaram raspravu. Znači, radi se o tehničkoj stvari, mislim da nije potrebno da ukazano eksplicirati. Zaključujem raspravu i dajem prijedlog zaključka o pokretanju postupka za izbor članova i zamjenika članova Savjeta mladih grada Đakova na usvajanje. Tko je za? Jednoglasno prijedlog. Prelazimo na 12. točku dnevnog reda, to je ono što sam dopunio i obrazložio, znači naknadno pristigla, a odnosi se na prijedlog odluke o određivanju pravnih osoba od interesa za sustav civilne zaštite na području grada Đakova. Može se gledati da. Kao što stoji u materijalu i obrazloženju, znači jedinice lokalne samouprave u skladu sa zakonom o sustavu civilne zaštite donose procjenu ugroženosti stanovništva, materijalnih, kulturnih dobara i okoliša od katastrofe i velikih nesreća. Konkretno grad Đakovo je tu procjenu ugroženosti donio još 2011. godine. Sam jedna opaska, u tijeku je donošenje nove procjene, izrada nove procjene ugroženosti, sve kako je, koja bi trebala negdje na gradsko vijeće doći prilike treći mjesec iduće godine. No, obzirom da su na traženje Državne uprave za zaštitu i spašavanje i bio je nadzor ljetos, rekli su da moramo donijeti odluku o određivanju pravnih osoba od interesa za sustav civilne zaštite. Spisak ovdje pravnih osoba koji vidite, ja sam isto nekako postao pitanje za zaštitu i zašto ne drugi, obzirom da su te pravne osobe već predviđene procjenom iz 2011. prijedloge da se donesu da te iste pravne osobe budu proglašene od interesa za sustav civilne zaštite, a novom procjenom koja se radi će se onda uvrstiti neke druge. Ne znam, ja sam onda pitao zašto Dunav ne su radio stanice koje su po mene jako bitne. DVD-ovi su po zakonu o zaštiti. Za DVD-a sam isto pitao. Tako da, svakako će se donijeti nova procjena ugroženosti koja će se ponovno, recimo, revidirati po opisu i pravnih osoba, po mogućnosti uvrstiti još neke koje su zaista potrebne na tom kodu. Evo. A ovo moramo donijeti sada, temeljem stare procjene. Otvaram raspravu, da ako hoćeš, znači napomena, odbori su održali sjednicu. Izvinjavam se, Danko, samo da, znači u bjelodanim odbori su donijeli zaključak da se
ovako odluka je prihvaćena. Kada ne bude ništa ta nova procjena, evo, u dvije godine u gradu djeluje ponovno, onako, 80 godina Aeroklub Đakovo, pa tako koji njihove sito. Ja sam samo član, tako da dežurni kuće bližnici ne moraju prijavljivati u skoku sad i za tu udrugu još u postupku nadalje, tako da svakog imat ćemo i mehanizaciju potrebne. Hvala lijepa. Zaključujem raspravu i dajem odluku o određivanju pravnih osoba interesa za sustav civilne zaštite na području grada Đakova na usvajanje. Tko je za? Utvrđujem da je odluka donesena jednoglasno. Time smo iscrpili dnevni red prije zaključivanja sjednice nekoliko, znači, obavijesti iz djelokruga gradonačelnika, obavijest o rješenje o imenovanju članova upravnog vijeća dječjeg vrtića Đakova. Za članove upravnog vijeća dječjeg vrtića Đakova ispred grada Đakova imenuje se Čeka Mikulić iz Đakova, Mihaela Funda iz Đakova, Ivana Vukić iz Đakova. Zatim tu imamo rješenja o imenovanju predstavnika u skupštinama trgovačkih društava. Dostavljaju se, znači odnosi se na skupštine trgovačkih društava Đakovački vodovod d.o.o., Univerzal d.o.o., Poduzetnički centar d.o.o. Đakovo i Radio Đakovo. U svim tim skupštinama imenuje se gradonačelnik Marin Mandarić kao predstavnik grada Đakova. Da ne čitam pojedinačno. Zaključujem drugu sjednicu gradskog vijeća. Hvala vam na kooperativnosti. Hvala vam.